Na području grada Mursko Središće provodi se projekt izgradnje aglomeracije s pročistačom voda, ukupne približne vrijednosti 230 milijuna kuna. Riječ je o najvećem infrastrukturnom projektu u povijesti ovoga kraja. Njime će trajno biti riješeno pitanje otpadnih voda i prepuštanja čistog okoliša generacijama koje dolaze. Raskopane ulice zadaju glavobolje svima. Neke su već u cijelosti sanirane, a mnoge druge će ubrzo biti. Dio ulica obuhvaćenih aglomeracijom grad Mursko Središće mora sanirati vlastitim proračunskim sredstvima, a jedna od njih je ulica Matije Gubca, najstarija ulica i žila kucavica Murskog Središća. Pojedinačno gledano, riječ je o najvećem projektu u povijesti grada, jer je ta ulica, zbog svoje starosti, bila izuzetno zahtjevna za rekonstrukciju. Istovremeno sa njihovom sanacijom, namjera je grada učiniti ulice sigurnima. Na području Murskog Središća s tom su namjerom postavljena 2 semafora palim crveno. Jedan u ulici Josipa Broza Tita i jedan u ulici Marka Kovača. Svi koji voze brže od 50 km na sat bit će zaustavljeni. U prilog oprezu, a time i sigurnosti, idu i kamere postavljene u Štrukovcu i u Martinskoj ulici u Murskom Središću. Grad vodi računa o ravnomjernom razvoju svih naselja. Peklenica i Hlapičina također su obuhvaćeni projektom aglomeracije i radovi su već počeli. Asfaltiraju se ulice u naseljima, pa je tako i u Štrukovcu asfaltirana ulica koja vodi do nogometnog igrališta. Zahvaljujući ministru prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Darku Horvatu, u vlasništvo Murskog Središća vraćen je Sokolski dom, nekadašnji sportski, društveni i kulturni centar grada. Ove su godine izvršeni radovi i na uređenju društvenog doma u Križevcu. Rekonstruirani su prostori u vlasništvu grada u kojima je trenutno policijska postaja Mursko Središće. Aglomeracija nije jedini projekt kojim grad želi unaprijediti ekološki standard na svom području. Napredak je vidljiv i u ukupnom komunalnom gospodarstvu, osobito otkako je komunalno poduzeće Murs Ekom u vlasništvu grada. Ove je godine izgrađena kompostana i postavljena drobilica biorazgradivog otpada. Grad Mursko Središće organizirao je i proveo čak 2 zelene čistke. Komunalno poduzeće stalno proširuje svoju djelatnost, pa tako od ove godine obavlja i pogrebne usluge. Visoki ekološki i standard zaštite okoliša općenito temeljne su značajke uređenog grada brojnih mogućnosti u čijem očuvanom ambijentu jača turizam. Šetnica je prepuna šetača koji od ove godine mogu planirati stanku u novo uređenoj oazi izletišta Fusek. Nogomet, košarka, skakanje na trampolinu i vožnja skelom neke su od opcija za koje se šetači i posjetitelji mogu opredijeliti, osvježiti uz piće, prirediti roštilj. Šetnica Svete Barbare, biser Murskog Središća, produžena je sve do Svetog Martina na Muri i osim šetača i izletnika sve češće prima rekreativce i trkače koji se na njoj natječu u trkačkoj ligi Rudar. Svake se godine unaprijeđuju i sportski sadržaji. Ove je godine postavljena nova podloga na street workout igralištu. Kompletno su sanirana dječja igrališta u svim naseljima, a napravljeno je i jedno novo, kod Etno kuće. Etno kuća je samo jedno od budućih odredišta kulturnog turizma. Grad Mursko Središće ove je godine sudjelovao u 2 projekta koji se nastavljaju i u razdoblju pred nama. Tako će biti uređen interpretacijski centar unutar spomen doma rudarstva i proširen spomen park naftaštva u Peklenici. Time će grad dobiti relevantan turistički proizvod. Prekogranični projekti provode se s partnerima iz susjedne Mađarske, a dobra je kulturna suradnja ostvarena i s gradom Lentijem kroz projekt Cross Cultural Toolkit. Njime je uspostavljen i financiran kulturni program koji, unatoč pandemiji, raste.
Od rujna se svakog vikenda održavaju projekcije aktualnih kino hitova. Dvorana iz vikenda u vikend sve punija, a u filmovima uživaju i učenici osnovne škole. Infrastrukturni projekti najvidljiviji su i mjerljivi, no grad Mursko Središće neumoran je u kreiranju mjera kojima nastoji utjecati na kvalitetu života svojih sugrađana. Kroz različite modalitete olakšava svakodnevicu u najrazličitijim životnim situacijama. Uz već postojeće socijalne i demografske mjere, poput besplatnih bilježnica, jednokratne pomoći za srednjoškolce i studente, sufinanciranja deficitarnih zanimanja, povećanja sufinanciranja dječjeg vrtića, jednokratnih naknada za novorođenčad, subvencioniranja gradnje i kupnje prve nekretnine, grad Mursko Središće ove je godine i za svu osnovnoškolsku djecu sa svog područja uveo besplatni školski obrok te sufinanciranje produženog boravka djece u školi. Pozitivno je ocijenjen i projektni prijedlog prijavljen na poziv Vrtić za sve, te će grad Mursko Središće i dalje osiguravati vrlo visoki predškolski standard uz jednu od najnižih cijena u županiji. Napravljena je već i dokumentacija za dogradnju vrtića, a veliki su napori kroz razgovore s osnivačem uloženi i u pokretanje realizacije dogradnje osnovne škole. Realizacijom tih projekata pitanje predškolske i osnovnoškolske infrastrukture bilo bi trajno riješeno. Svake se godine povećavaju sredstva za udruge koje su nositelji društvenog života grada, a neke od njih uključene su i u projekte. Grad Mursko Središće partner je na projektu Centar radosti, kroz koji s udrugama s područja grada i iz cijelog Međimurja mjesečno provodi čak 30 aktivnosti u Centru za kulturu Rudar. Ova je godina bila uspješna, no djelatnosti grada nisu vezane samo uz spomenuto, već i uz ozbiljne pripreme za sljedeću godinu. Spomenuti je Sokolski dom apliciran na mjeru 741 s namjerom i željom da ponovno postane ono što je bio u prošlosti, centrom kulturnog, sportskog i društvenog života ovoga grada. Na istu je mjeru kandidirana i izgradnja tržnice, što će se pokušati ostvariti kroz komunalno poduzeće Murs Eko. Iako je u prvoj prijavi projekt završio ispod crte, napravljena je potrebna aplikacija i projekt će se ponovno kandidirati na prvi idući otvoreni natječaj. Pripremani su i aplicirani i mnogi drugi projekti. Pokušat će se dodatno opremiti interpretacijski centar u spomen domu rudarstva i dovršiti etno kuća koja će prezentirati svakodnevni život središćanskog rudara. Pred gradom je i dovršetak tribine na terenu nogometnog kluba Rudar, zašto će rješenje biti pronađeno u kombinaciji europskih ili nacionalnih sredstava i gradskog proračuna. Ove je godine završeno i projektiranje projekta Prši, uvođenja širokopojasnog interneta, kojim će gotovo svim kućanstvima na području Murskog Središća biti osiguran optički internet. Projekt je vrijedan gotovo 80 milijuna kuna i riječ je o jednom od najvrijednijih infrastrukturnih projekata. U Peklenici je postavljen i telekomunikacijski toranj, čime je svim žiteljima Peklenice i Križevca osiguran bolji signal i brzi mobilni internet. Želja je grada osigurati i čuvaonicu za muzej grada Mursko Središće, ustanovu koja bi funkcionirala u sklopu Centra za kulturu Rudar i brinula o našoj tradiciji i baštini. Urediti šetnicu koja bi spajala Tekstilnu ulicu i centar kako bi se svim namirnicima omogućila sigurna i nesmetana šetnja. Gradilišta za nove obiteljske kuće osigurat će se u nastavku ulice Augusta Šenoe, a infrastrukturni zahvati vršit će se i u Selskoj i Poljskoj ulici te u centru naselja. Nedostatak parkirališta u centru grada bit će riješen osiguravanjem novih parkirališta na mjestu nekadašnje mesnice Hoblaj. Nipošto se nije odustalo od najzahtjevnijeg projekta, mosta i zaobilaznice, koji je međudržavno pitanje. Lobiranjem kod najviših državnih tijela učinit će se maksimalno moguće da se odredi točka spajanja. Naši glavni projekti u idućem razdoblju su dogradnja osnovne škole kako bismo omogućili jednosmjensku nastavu. Rekonstrukcija stare sportske dvorane, dogradnja vrtića da osiguramo u idućim godinama dovoljan kapacitet za svu djecu.
Ostali važni projekti su rekonstrukcija stare sportske dvorane, dogradnja vrtića da osiguramo u idućim godinama dovoljan kapacitet za svu djecu. Završit ćemo tribine na NK Rudaru, a projekt izgradnje gradske tržnice je spreman i tražimo izvor financiranja toga projekta. Kreće uskoro projekt brzog interneta, a za iduće 2 godine iz EU sredstava osigurali smo boravak djece u vrtiću do 21 sat. Kreće gradnja staza od Slemenica do Središća i uređenje glavnog raskrižja u centru grada, te staza od Središća do Peklenice, a zatim i do Plapičine. Otvorit ćemo nove ulice za stambenu izgradnju. Spomenom rudarstva i spomen park naftaštva biti će uskoro novi turistički proizvodi. Sve ulice iza projekta aglomeracije biti će obnovljene. Proširenje gospodarske zone je pokrenuto i najavljene su nove investicije. Od projekta novog mosta i zaobilaznice ne odustajemo. Film o gradu Mursko Središće snimljen je koncem 2021. godine. Sa svime što je realizirano u međuvremenu upoznaće vas gradonačelnik grada Mursko Središće. Iako pandemija koronavirusa još nije prestala, a dodatna nestabilnost u Europi, ali na svjetskom tržištu, unije rat u Ukrajini, naše aktivnosti nisu stale. U međuvremenu od prošlog videa je pročistač otpadnih voda završen, što je važan dio projekta aglomeracije. U projekt aglomeracije i proširenja cesta u gradu Mursko Središće iz gradskog će proračuna biti izdvojeno gotovo 17 milijuna kuna. Velika je to cijena, ali i nemjerljivo veća korist koju će uživati generacije koje dolaze. Sadržaj izletišta Fusek svake se godine obogaćuje, kako infrastrukturno, tako i sadržajem, poput recimo trkačke lige Rudar. Spomenom rudarstva, Cimper i spomen park naftaštva uređeni su i pretvoreni u nove turističke proizvode. Kulturni život nastavlja se obogaćivati i Mursko Središće biti će dom državne smotre festivala Hrvatske pučke drame, čime trajno ulazi na kazališnu kartu Hrvatske. Osim toga, održan je prvi festival dječjih amaterskih kazališta, čime odgajamo umjetnike i publiku za godinu što dolaze. I ove smo godine nastavili s povećanjem socijalnih i demografskih mjera, pa je povećana pomoć za novorođenu djecu. Za prvo dijete tako sa 2.500 na 3.000 kuna, a za drugo sa 5 na 6.000 kuna. Projekt Vrtić za sve u međuvremenu je počeo sa uspješnim provođenjem i njime omogućujemo djeci popodnevni i pruženi boravak sve od 21 sat u vrtiću. Naš novi vrtić, star tek 3 godine, prijavili smo za dogradnju. Djece je sve više, potrebe su velike i vjerujemo da će naša prijava biti uspješno ocijenjena i da ćemo dobiti još 4 nove skupine u vrtiću. U stalnom smo kontaktu s osnivačem osnovne škole, Međimurskom županijom, županom i županijskim službama, te postignuti dogovor da se projekt dogradnje osnovne škole prijave na EU fondove i time osigura jednosmjenska nastava. Naša stara sportska dvorana, naš Sopolski dom, uspješno je prijavljen u EU fondove, ocijenjen sa istim brojem bodova kao i neki koji su doduše iznad crte, međutim vjerujemo da će u konačnici to biti odobreno i da ćemo staru sportsku dvoranu obnoviti i staviti u punu funkciju. Za izgradnju tribina na NK Rudaru raspisana je provedena javna nabava, potpisani su ugovori i započeli su radovi na izgradnji tribine. Ovom prilikom čestitam NK Rudaru na ostanku u 3. HNL, a školi nogometa na dobrom radu sa više od 100 djece.
Radovi na projektu Prši su započeli i njime se omogućava našem stanovništvu brzi optički internet. Pokrenuli smo postupak udruživanja jedinica lokalne samouprave u zajedničku turističku zajednicu Mura i Gorice. U novoj turističkoj zajednici, osim Murskog Središća, biti će općine Selnica, Vratišenec i Puturen, čime ćemo kreirati zajednički turistički proizvod sjeverozapadnog Međimurja. Novo parkiralište kod mesnice Lovlaj gotovo je, a do kraja godine biti će gotova i rekonstruirana Iserska ulica te autobusno stajalište, čime dobivamo oko 40 novih parkirnih mjesta. Vjerujemo također da će biti gotovo i glavno raskrižje u centru grada Mursko Središće. Veliki problem prometa kroz naselje Štrukovec je to što nema staze za pješake i bicikliste. Projekt je pokrenut, potpisan, znači on je težak 37 milijuna kuna. Radi se o izgradnji staza od naselja Slemenice do Murskog Središća. Međutim, prije toga ćemo u Štrukovcu, ako ne po cijelom, onda barem u glavnoj prometnici napraviti kanalizaciju, što je preduvjet za gradnju staze i proširenje ceste. Time će zapravo dobiti Štrukovec i staze koje su potrebite, a i kanalizaciju. Također je pokrenuta gradnja staze za bicikliste i pješake od Središća do Peklenice, a iduće godine vjerujem i do Hlapića. Naš cilj i put je jasno zacrtan. Znanjem, upornošću i zajedništvom, osluškujući potrebe, realiziramo projekte od vitalnih interesa naših građana. A sve u svrhu da naš grad bude grad sretnih i zadovoljnih ljudi. Sretno nam bilo i dalje.